Pa mislim da bi to bila pjesma Sredinom. Ne znam, ali nekako to je možda jedina pjesma koja je od trenutka kad sam je napisao bila uvrštena na set listu svakog koncerta. Furaj mali sam sredinom, Bog te čuva, ti pazi ljude, pa šta budi neka bude. To sam pisao samom sebi, svojoj djeci, ali svima koji su u stanju odvojiti važno od nevažnog u životu u kojem živimo, u vremenu u kojem živimo i šta ja znam, i mjestu gdje živimo. A to se može projicirati i ako hoćete na globalni nivo, jer ljudski rod je na jednom teškom putu koji moramo svi skupa prijeći. I taj put nije put krajnosti, nego je to put kompromisa i taj put sigurno ne ide ni lijevo niti desno, nego sredinom. I naravno naprijed, a nikako nazad.